Evo, ne mogu da te ne pitam kad smo došli do, ovoga, do do te borbe, naš poznati politički aktivist i pisac, publicist Marko Francišković je već peti mjesec u zatvoru, u istražnom zatvoru, nakon onih prosvjeda što su bili u 11. mjesec prošle godine. Da. Sjećam se da sam vidjela na tvom kanalu i baš mi se to bilo svidjelo, radio si, napravio si tri videa o zaštiti kako, za, kako, da pomognemo, el, da, da se molimo el, za Marka i za Natka, doktora Natka Kovačevića. Pa mi je to baš bilo zanimljivo i htjela sam te pitati u stvari, pošto je Marko moj prijatelj, što, što vidiš u njemu? Zašto, zašto, si napravio ta, ta video? Ali vidiš da je on ovaj, da treba zaštitu? Pa ide, kako treba zaštitu. Pazi, Marko je jedno, jedno, stvarno plemento biće duhovno. On, stvarno u njemu nema ništa, ništa lošeg. Samo što je on shvatio, on je shvatio da treba neko to pokrenuti, da treba to neko voditi, jel? I to je njegov bio najveći problem. To ga je dovelo u zatvor, e, Zato što je to jednostavno rekao. I mislim da još možda nije bilo vrijeme da to kaže, a s druge strane, i, e, on nije imao dovoljnu zaštitu. Da je imao zaštitu, on ne bi završio u zatvor. Sigurno ne bi završio. Nešto, ne, nešto bi ga zaštitilo. Znači, on je po meni nekako, možda je malo, možda je malo bio idealista onako, jel? Uh, ali sve, sve skupa jedna plemenita ideja, veliki borac, veliki ratnik, koji u stvari ne želi nikom, nikom loše. Prednost ovi prepoznali, na, vla, znači vlast je prepoznao njemu jednu veliku opasnost. I normalno, kad prepozna opasnost, ona će ga sloniti jel? na bilo koji način. Mm -hmm. I napravila je to što bi napravila svaka vlast, jednostavno ga je samo makla sa scene. Znači, vjerojatno mu neće napraviti. Ali interesantno, samo njega. Zato što je ovo glava. On je taj, taj uh, lav, koji, koji vodi druge. On je to shvatio, on to definitivno shvatio i e, ne samo to, nego su shvatili su drugi u njemu da je on to. To je to. I, i shvatili su, i vlast je shvatila da je on to, da su drugi shvatili da je on to. Mm -hmm. To je problem. E, natko je recimo, Natko je drugi tip, natko isto žestoki borac, ali e, možda nije ta faca koja bi povela ljude, jel? Da, kao neka, ajmo reći glasnogovornik, iskureno lice. Ali... Da, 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 jednostavno... Mm -hmm. Nije, ne, možda nema taj imidž, jel? Mm -hmm. e, a ovaj, ovaj je stvarno pogodio u srž mm -hmm. u srce problema... Pa mu mnogi ljudi onako površno zamjeraju kao evo mislim, kao svaka čast, ali evo zašto je morao prijeći na islam na primjer, što je meni totalno blesavo. pa neka čovjek ide što mu je draže. Ono. Da, pa pazi, to je njegov izbor, ali po mom mišljenju isto mislim da je možda to napravio, možda, možda neku malu grešku znaš, možda znači onda, sa, zbog čega? Zato što sa, sa prelaskom na islam. Aha, možda, zašto? možda. Pa zato što znaš, kako, ja to govorim kako ljudi gledaju. Što se mene tiče, meni je to potpuno nebitno. Jer mislim, da to isto nije njegov duhovni put. Ono. Da, da. Ali ne, ljudi gledaju, znaš, pazi, sad je bio katolik, sad je išao ne, tamo. Ne, kako E, to je to. A s druge strane, možda je, možda bi i, i, i ovaj... I možda bi ta, ta dva, dva naroda i te dve uh -huh. Znači, katolicizam i islam, ja. uh -huh. Iako u suštini on kaže, on, ovaj, on potpuno drugačije svača islam nego, nego šta ga islam da, svača. Da. Zato ja sam bio dole u Arabiju u, Dohi, pa onda znamo prilike kako on to svačuje. To nema veze kako on shvaća. On shvaća to stvarno na jednoj velikoj dubini, znaš. Da, on dosta baš ono ide u dubinu i proučava ta mistična islamska učenja da. se meni jako sviđa. Da, ne, to je njegov, to je njegov, to... To je život. Sufizam. On, je to stvarno ušao duboko, međutim, fali mu taj vetski dio po meni. Mm -hmm. Znači, te zaštite dobre. Uh, Zato si snimio videa. Da. Pa to, ja sam rekao, uh, a i ljudi nemaju to znanje. Kad bi ljudi došli tamo ispred da televiziji, bilo, bilo čega, znam, na trge, kad bi počeli raditi dum, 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 Durga je namaka, kad bi prizvali Boricu Durgu, o, to bi naš koja odbila sila energija, kad bi to, to radilo 50.000 ljudi. A oni su u boju, u boju. Pa, da, u, boju, u boju, boj, ali, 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 pazi, koga ti zoveš u boju, u boju? Da. Ti moraš znati koga zoveš u boju. A to boj. su neki onako... Ti, ne, ti, Navikli smo to, ovaj. ti zoveš samog sebe. Da. A, a samu, sami sebe, Da, da, e. da A samo sam sebi si pun straha i, i svega toga. Jel? Tako da je to, to, je po meni ovaj, bio taj problem. Mislim, nema, nema govora da ovo što rade ovdje, da je to van svakih zakona i svega i svačega. Jel? Jer, nevjerovatno za, nevjerovatno, za, javno poticanje na terorizam. Pa to je verbalni delikt u stvari. A znaš šta, tako. Ali ja sam znao kad, kad sam vidio ta, ta dva videa da će se to moguće desiti. Jer oni koriste svaku situaciju. Zvačiš, oni se mogu zakačiti, čekamo, evo to je tu, jel. Ima neke dokaze, po njima. Jedva čekaju, evo, da čekaju, da se zakače. Po njima, iako je on, on, jako se on ograđivao, ali oni su tu vidjeli, znaš, element neke opasnosti, mm -hmm. po njih. Jel? I onda su ali tako... on je stalno pozivao na mirno, ono budite baš je na Zagrebu, kad je bio oni veliki govor, rekao, nikako, ni slučajno nikako razbijanje, moramo biti mirni i tako. Sve je to, ok, ali oni su u njemu prepoznali opasnost, to je to. Da. Znači mogu on govoriti sto puta u miru. Da. Ali oni vide kako reagiraju ljudi. Kako ljudi na njega reagiraju. Kako ljudi reagiraju kad ono izašu van, jel? Mm -hmm. I koliko oni imaju borbe s ono... je bilo skandiranje, ono pola trga je vikalo da. Marko, Marko. Da. I koliko ko, ko, ko on borbe da uopće izađe van da, da nešto kaže, uopće mu nisu... Ali ja sam baš bila tu u blizini, on je stvarno mirno stajao kraj tog autobusa, mada neki govore kada se on nešto nasilno popet, uopće nije istina, ja sam bila tu. On je čekao mirno dok nije, dok ga nisu pozvali. Neki drugi su možda nešto radili, ali on je bio ono cool. Ma ne, kažem, on je, on je stvarno tu vrkunski i njemu se nema šta prigovoriti osim, osim toga što je preopasan očito mm. za vlast, a Mislim da uopće nije opasan, koliko ko on misli da je opasan. Uh -huh. Mislim da samo da, da rade sebi, ima reći uslugu, da će to jedanput eksplodirati, ko zna kada i kako. Uh -huh. Možda ne sada, ali moramo znati da svi predsjednici su bili u zatvoru. Znači, <laughs> ne bi se zanadio da jednog dana on ne bude predsjednik Hrvatske. Marko, čekamo te, podrška Nemo, nema, Marko. <laughs> ne mora to biti sada možda, ali... On još ima uvijek mlade, da. može to biti za pet godina. Nadamo se da, da uskoro slijedi suđenje, da, da će biti ovaj pušten. Mislim, čovjek je nevin. Come on. Ma pazi, on će njega, njima je bilo bitno da on njega samo maknu neko vrijeme. Znači? Da se malo ispuše ova euforija da, da, oko njega. E. Evo, i sad viš da, da jednostavno nema ničega. Sad je došao u rat i sad, sad ćemo malo u ratu. Nakon oni da više ništa. I e. e sad su skilni mjere. Sad su skilni mjere, sad još manje će. nema razloga da se A ide ljeto, mala. Tako je, ide ljeto i pazi. Ali što je interesantno, da ja sam rekao, Trapović jedan video koji se zove Maske su pale, znaš. I sada gledaš s jedne strane Maske su pale, ali s druge strane gledaš da su ti ljudi jednostavno roboti, sasvim su rekli nema maski, ok, nema maske. Mm. Sutra maske, oni će staviti maske. Da. Svačiš? Da, da, da. Znači nema to nekog specijalnog radovanja i nekog velikog opuštanja. Opet u devet kad bude maske. Maske. Čak kada uđemo u neku radnju i čak pita kao, a, govorim, nema maske, oni kažu, nema, ali tu su one sa strane, gaži, e, ako, ako zatrebaju. Ako da. E, znači, to je, to je problem. Problem je, kažem ti, da imaš zaštitu tih nebeskih sila, je, koje su svemoćne. Njima ne može niko ništa.